A onda je počelo tako što su, mi smo živjeli, ja sam sa suprugom živjela, sa djetetom, sa svojom svekrvom i djeverima, živjeli smo u jednoj kući, među Srbima, komšijama, sve do jednog dana dok nisu odnekle počeli dolaziti krvavi s puškama, suzvicima, muslimani, ovo nije vaša zemlja, ovo je Srbija i tako dalje. Onda smo počeli bježati, kriti se u šume od vlastitih komšija, smo počeli bježati, bojali smo se, jer svaki dan smo dobijali informacije da je ubijen neki jedan komšija u Bratuncu, otišao je, ne znam, da podigne platu u banci, viđen je mrtav, izmasakriran i tako dalje. E tad, ubijen mi je djever, to je prva žrtva u mjestu gdje sam bila udata. Kako se zove? Djever, moj djever je Mujić Kiram. A mjesto je Sase? Mjesto je Sase. Kod Srebrenica, opština Srebrenica, to je jedno mjesto kod Rudnika, gdje, kažem, bilo živjelo mješovito stanovništvo. Gdje se nije, samo smo se faktički po imenima raspoznavali.